Gradonačelnik u Beču na simpoziju o transparentnosti gradova i antikorupcijskim mjerama. Međunarodni dan darivanja knjiga. Otvorena izložba akvareli na skeli. Pratite vijesti televizije Zaprešić. Gradonačelnik Željko Turk sudjelovao je na Međunarodnom simpoziju Svjetske banke za predstavnike gradova regije Jugoistočne Europe. Cilj je bilo predstavljanje programa transparentnosti koji su se u praksi pokazali uspješnima i doveli do suzbijanja korupcije te razvitka gradova. Predstavnici gradova iz cijelog svijeta podijelili su s prisutnima svoja iskustva po pitanju borbe protiv korupcije, rješavanju krize i transparentnog upravljanja. Mi smo uzeli sudjelovanje u raspravi da je vrlo važno danas za transparentnost poslovanja grada komunikacija sa građanima. Dakle, prije svega uvažavanje stavova i mišljenja i što je grad mlađi, što su građani bolje educirani, to je i stupanj transparentnosti i antikoruptnog ponašanja veći. Zaprešić se istaknuo titulom jednog od najtransparentnijih gradova u Hrvatskoj. Savjeti, problemi i primjeri izneseni na simpoziju bit će od koristi svima, pa i našem gradu, ističe gradonačelnik, te dodaje da će se u buduće posvetiti uspostavljanju još bolje komunikacije s građanima. Jasno ću reći da je razvijena Europa otišla i korak dalje, da mi pokušamo slijediti te trendove i da ćemo i saznanja koje smo dobili u Beču koristiti kako bismo i dalje poboljšali prije svega komunikaciju sa našim građanima. Ona se prije svega odnosi na moderne tehnologije, dakle website, Facebook i ostale moderne tehnologije u kojima imamo mi dosta kvalitetna iskustva, ali svakako da je pred nama da to i poboljšamo i usuglasimo neke nove tehnologije. Prije svega možda bih završio sa konstatacijom da ćemo u vremenu koje je pred nama i kad reći nekim krucijalnim investicijama u planovima, upravo i građane pitati što oni o tome misle na najdirektniji i najtransparentniji način, kako bismo imali što širu osnovu za diskusiju, a time i činili poteze koje svima nama u ovom gradu čine dobro. Oko 1700 jednogodišnjaka i 800 trogodišnjaka u Hrvatskoj nema ni jednu slikovnicu prema UNICEF-ovim podacima. Danas obilježava Međunarodni dan darivanja knjiga, a prvi put tome se priključila i Hrvatska. Riječ je o projektu kojemu je cilj ohrabriti djecu i odrasle da daruju knjigu drugima. U Zaprešićkoj knjižnici Međunarodni dan darivanja knjiga trajaće mjesec dana, pa svi koji žele pokloniti knjigu ili slikovnicu mogu to učiniti na dječjem odjelu knjižnice. Nastojit ćemo i darovati odjelima u dječjim odjelima po bolnicama, u domovima za neizbrinutu djecu ili razno raznim dobrotvornim organizacijama. Evo, ja se nadam da će se što više ljudi odazvati ovom projektu jer je bitno stalno naglašavati da je čitanje jako bitno, znači za jedan zdrav odgoj svakog djeteta. Cilj ovog projekta je potaknuti djecu i odrasle na čitanje ili da jednostavno razveselite prijatelja ili dragu osobu knjigom. Akciju darivanja knjiga knjižnica će podržati i novim programom Čitaj mi, a pridružiti se možete svakog petka u 6 sati. Pozivamo sve predškolce, a i one starije i one mlađe, da dođu na Čitaj mi, da poslušaju jednu lijepu priču, da se o njoj razgovaramo. Evo i da na taj način obogaćujemo svoj rječnik, da razvijamo maštu i ono što je na kraju bitno i da se svi dobro zabavimo uz knjigu. Otvorena je izložba akvareli na skeli. Riječ je o 50 djela koja su nastala ljetos na tradicionalnoj likovnoj koloniji. Uz akvarele ove godine izloženi su i radovi umjetnika iz Švedske. Slikari iz dviju strana rijeke Save jednom godišnje okupe se i dan provedu slikajući. Jedini uvjet je tehnika akvarel, a sve ostalo prepušteno je autorima. Radovi nastali na koloniji se izlažu tokom godine u muzeju Matija Skorijeni, u Zaprešiću i Samoborskom muzeju. Smatrali smo da je akvarela jedna tehnika koja je zanemarena, koju umjetnici više ne rade, uglavnom se rade druge tehnike slikarske, to je uglavnom ulje ili akril. Ali u toj jednoj tradicionalnoj staroj tehnici akvarela tražimo jedan suvremen pristup. Zato su radovi uvijek raznoliki. Koloniju organizira Samoborska udruga likovnih umjetnika i Zaprešićka udruga likovnih stvaralaca. Motivi su od pejsaža, naravno koji se nalazi oko nas, rijeke, ali i do ljudi. Motivi su i ljudi, motivi su i životinje, leptiri, bilo šta. Znači potpuno su slobodni, čak ne mora se ni tamo. Tamo se ne mora naći motiv koji umjetnik slika, može biti potpuno iz mašte. U prizemlju muzeja tom su prilikom izloženi i radovi umjetnika iz Švedske.
Riječ je o 40 grafika, radova 9 umjetnika. To zaslužno našoj kolegici Katarini Vander, igrom slučaja otišla živjeti u Švedsku. Ostali smo dalje u komunikaciji, ona vodi tamo udrugu u Švedskoj koja se bavi grafikom i ovaj recimo neki početak suradnje, oni su poslali svojih 9 autora. Tijekom jučerašnjeg dana policija je zabilježila prometne nesreće i remećenje javnog reda i mira. Pogledajte dnevno izvješće policijske postaje Zaprešić. Krenut ćemo sa prometnom nesrećom koju tako jučerašnjeg dana bilježimo tijekom prijepodneva u Zaprešiću, ulici Pavla Lončara, a gdje je došlo do udara osobnog vozila u nepropisno parkirano drugo osobno vozilo. Nije bilo povrijeđeni, šteta se cijeni na iznos od 1500 kuna. Drugu prometnu nesreću bilježimo u večernjim satima, točnije u 19.15, također u Zaprešiću, na kolniku ulice Maršala Tita, gdje je došlo do sudara između dva osobna vozila. I ovoj prometnoj nesreći nije bilo povrijeđenih, a šteta se cijeni na iznos od oko 15.000 kuna. Policijski službenici proveli su očevid. U 21 sat zaprimili smo dojavu o remećenju javnog reda i mira u ugostiteljskom objektu u Zaprešiću. Postupanjem policijskih službenika utvrđeno da je jedna muška punoljetna osoba pod vidnim utjecajem alkohola vikao i galamio unutar ugostiteljskog objekta, ali i ispred ugostiteljskog objekta. Okrivljenik je smješten na otrežnjenje, a redovnim putem slijedi podnošenje optužnog prijedloga sukladno odredbi članka 13 Zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira. U 22 sata zaprimili smo dojavu o obiteljskom nasilju. Postupanjem policijskih službenika zaprimljena je prijava od ženske punoljetne osobe koja je podnijela prijavu protiv svog punoljetnog sina, navodeći da joj je isti prijetio. Kriminalističko istraživanje u tijeku, a o svemu će biti izvješteno nadležno općinsko državno odvjetništvo u Zagrebu. U nedjelju u 19 sati održava se tradicionalni koncert za ljubljene tambure u Pučkom otvorenom učilištu. Nastupit će tamburaški zbor Gaj, Adam Končić, Zerki, Hrvoje Banaj i mnogi drugi. Pogledajte i ostale najave. 15. veljače u Kuglani športsko-rekreacijskog centra Zaprešić odigrava se utakmica ženske kuglačke lige između ženskog kuglačkog kluba Zaprešić i kuglačkog kluba Istra iz Poreča. 18. veljače u gradskoj knjižnici Ante Kovačić s početkom 18 sati održat će se lutkarska predstava za djecu predškolske dobi Tri mačke. Besplatnu ulaznicu možete preuzeti na odjelu za djecu. 19. veljače u gradskoj knjižnici Ante Kovačić s početkom u 19 sati održat će se predavanje Tare Barat Alkalno za zdravlje. 20. veljače u gradskoj knjižnici Ante Kovačić s početkom u 10 sati predavačica Petra Bajan iz skloništa Dumovec održat će predavanje za djecu na kojem će se upoznati s radom skloništa i razvijanjem pravilnog odnosa prema životinjama. Sutra u 19 sati možete pogledati emisiju 7 dana. U ovotjednom izdanju gostuje Alan Labus, zamjenik gradonačelnika i ravnatelj srednje škole Ban Josip Jelačić. Hvala vam na pozornosti i želimo vam ugodan vikend.